Pozdrav svima! Jeste se ikad našli u situaciji gdje vaši igrači ne znaju kamo ići u avanturi i potpuno su zbunjeni šta raditi dalje? To može biti frustrirajuće za vas kao DM-a i za njih kao igrače. Danas ćemo pričati o tome, odnosno podijelit ću vam 5 savjeta kako gurnuti igrače u pravom smjeru, ali jako nježno. Pa krenimo u video. Tip broj 1. Postavite tragove unaprijed. Najbolji način, naravno, da spriječite ovakve situacije je da planirate jako dobro unaprijed. Uvijek se probajte zapitati što ako igrači ne shvate ovaj dio priče. Šta onda? Dodavanje tragova uvijek može pomoći. Naprimjer, ako je cilj pronaći neki predmet, probajte ubaciti nekakvu misterioznu kartu ili NPC-a koji možda zna nešto više o tome. Također pokušajte povezati tragove sa likovima ili događajima koje već igrači znaju. Što me dovodi do savjeta broj 2. Koristiti NPC-eve kao nekakav vodič. Najjednostavnije rješenje bi vam bilo da uzmete nekog NPC-a, odnosno nekakvog mudrog starca u selu, trgovca na cesti ili šta ja znam, bilo koga ko oni već poznaju, da im da određene informacije. Ključno je da bude prirodno, da ne zvuči kao da ih navodite na nešto, nego jednostavno da bude nešto kao, da izgleda kao da su to oni odabrali. Sve je jedna velika manipulacija. Pa da vam dam primjer toga. Naprimjer, taj trgovac kojeg su sreli na cesti, umjesto da kaže idite sjeverno, što je jako očito, zašto ne bi rekao nešto poput čuo sam da se na sjeveru ponovo otvorio rudnik. Ljudi pričaju razno razne čudne priče, svašta se tamo odvija. Nešto tako u tom kontekstu, jel? To automatski razvija nekakvu znatiželju kod vaših igrača i intrigu, jel? Recimo za četvrti prijedlog bi vam predložio da koristite njihove pozadinske priče. Di igrači se jako puno trude da to bude što detaljnije, da bude što ljepše, manje više, da bude konzistentnije. Zašto ne bi, na primjer, iskoristili trenutak di igrač spava, odnosno njegov lik spava i u viziji se pokaže neki stari ratnik među ruševinama i pokazuje prema zapadu i govori vrijeme je da dovršiš ono što smo započeli. I ovo je dosta efektno, odnosno nije samo vodič, već i osobni trenutak za tog igrača. Upravo sam skužio da moram ići po kćeri, već pola četiri skoro. Uglavnom, ako igrači trebaju pronaći napušteno. Treće, vizualni tragovi i okolina. Ponekad je najbolje koristiti samo okolinu kao vodič. Ako igrači trebaju pronaći napuštenu tvrđavu, neka vide ptice koje kruže iznad nekog mjesta ili tragove u snijegu koje vode u tom smjeru. Koristite deskripciju da im privučete pažnju. Naprimjer, dok se penjete planinom, primjećujete mrlje krvi u snijegu koje vode prema gustoj šumi na istoku. Što činite? Ovo prirodno vodi igrače prema onome što želite, ali im ostavlja i slobodu za odluku. Peti prijedlog koji bi imao za vas je da jednostavno koristite mehanike pravila, odnosno igre. Zašto ako se igrači već dosađuju ili ne znaju kamo da idu, zašto oni ne bi bacili neki insight check kako bi shvatili da one NPC s kojim su malo prije razgovarali zapravo ne govore istinu. Ili zašto ne bi bacili neki perception check da vide stvari možda koje prije nisu vidjeli. To je zapravo najlakši način da ih doslovno pogurate negdje, odnosno da im bacite udicu pred nos. Naprimjer, odredite si nekakav DC u glavi i kažeš baci mi perception check, molim te, i on rola, ne znam, 17 i kažeš mu tamo na onom stolu gdje je hrpa papira, primijetio si nekakvu naboranu mapu. Naravno, ta mapa vodi na mjesto gdje ste vi sami odredili. I onda, zašto je to dobro? Zato što zapravo ne izgleda kao da ste ih vi naveli nečemu, nego izgleda kao da su nešto sami otkrili, odnosno zbog svojih skillova su otkrili nešto. A ako im to ne pomogne, onda ne znam, brate, šta hoće, jer doslovno im bacate stvari pred nos
I kaže, a zapravo ako im to ne pomogne, doslovno mi možete reći, e gle, daj odi u onom smjeru. Zaključak svega je da budete kreativni. Nemojte da bacati im doslovno pred nos stvari, nego neka otkriju sami stvari, neka misle da se sve vrti oko njih. Zapravo ne da misle, nego se sve i vrti oko njih, samo morate na što prirodniji način im to plasirati. Ako vi imate vlastite trikove, molim vas podijelite ih sa mnom dole u komentarima i me zanima zapravo kako vi koristite svoje načine da gurnete igrače dalje. Ako želite vidjeti kako na jednostavan način izgraditi selo, stisnite ovdje. Vidimo se u sljedećem videu.